U ovoj osnovnoj školi u Zagrebu od jeseni novi program. Nastavni dan bit će podijeljen u dva dijela. Obvezni koji uz redovnu nastavu podrazumijeva dodatno vrijeme za učenje, te izborni dio za izvan školske aktivnosti. Pametnim slaganjem rasporeda vjerujem da ćemo niži razdi da bi trebali nastava biti gotova kompletno do 12.31 što se tiče obaveznog dijela. Nakon toga bi krenula izvan nastavne, izvan školske aktivnosti, tako da se nadomjesti ovaj dio produženog boravka koji su učenici Grada Zagreba imali. A ovaj drugi dio bi trebao završavati onda po nekakvim etapama 15.30, 16.30, 17.30, ovisno o tome što interes djece naravno i potrebima roditelja. Iduće 4 godine u ovom eksperimentu sudjeluju 64 osnovne škole. Učenicima novi predmeti, a učiteljima veća plaća. Međutim, nisu svi zadovoljni ovim prijedlogom Ministarstva znanosti i obrazovanja. U 6 škola roditelji pišu peticije. Dio roditelja učenika škole u Novom Marofu protivi se da škola sudjeluje u eksperimentalnom programu. 58% roditelja potpisalo je peticiju, te su službeni prigovor uručili Ministarstvu znanosti i obrazovanja. U prigovoru navode da se ovakav program ne može kvalitetno provesti u skladu s potrebama učenika. Tvrde da se nije ispoštovala odluka roditelja i da ravnatelj ne želi uvažiti njihove prijedloge. Ravnatelj pak tvrdi odluku je donio školski odbor u skladu sa zakonom. Vijeća roditelja je bila protiv i njihov glas u školskom odboru je glasovao protiv. Međutim, školski odbor ima 7 glasova. Od toga su 3 iz reda osnivača naše županije Varaždinske, 1 je iz reda roditelja, 2 su iz reda učitelja i 1 iz reda svih zaposlenika škole. Budući da je bilo glasovanje učitelja, možete vjerovati, točno 44-44. Onda je jedan učitelj glasovao za, jedan protiv u školskom odboru. Nepovjerenje među učiteljima posljedica je toga što se struku nije pitalo, ističe predsjednik sindikata zaposlenih u školstvu. Objašnjava kako su upitni kriteriji po kojima su odabrane škole, te da neće adekvatno pokazati bi li cjelodnevnu nastavu trebalo uvesti u sve škole. Ja mislim da u svakom preoblikovanju školstva uvijek treba krenuti od ideje, dakle od onoga što želiš napraviti, što želiš poboljšati, a onda kad si to osmislio, onda ideš tražiti novce. Ovdje je bilo obrnuto. Prvo su došli novci, a onda se dakle išlo osmišljavati kako te novce potrošiti. I to u startu nije dobro. Iz Ministarstva znanosti i obrazovanja smatraju da bi cjelodnevna nastava omogućila da svako dijete ima jednake uvjete u školama, te da ne bude više potrebe za dodatnim instrukcijama. Prve rezultate provedbe programa mogli bismo očekivati sljedeće godine, nakon što osmaši napišu nacionalne ispite. Mirela Hamzić, Al Jazeera, Zagreb.